Poštovani gledatelji i slušatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Evo nas, došli smo do kraja tjedna. I danas, kako priliči jednom radiju, imamo jedno glazbeno iznenađenje za vas. On je Mladen Burnač i danas je moj gost na punih 30 minuta. Dobro jutro. Dobro jutro, evo ga, u rani petak, evo me kod vas, tako. Kako je, Mladene? Pa nikad bolje, odlično. Mm-hmm. Da. Dobro je, radi se uobičajeni onaj glazbeni život. Jako se puno radi, novi album je vani, onako kako si i obećao, to se dogodilo, ti singlovi ne da su fantastični, nego jako dobro prolaze kod publike. Radiš nešto drugačije što hrvatska javnost koja prati hrvatske izvođače možda nije naviknuta na takav zvuk i toliko angažiranje oko teksta i glazbe. Evo, kako to objašnjavaš, što si došao u neku fazu koja je, evo, jedna druga dimenzija? Pa, realno, nisam ja ništa specijalno promijenio na svojoj glazbi, ja sam samo maknuo neke stvari. Radi se o tome da sam, znači, za one koji možda nisu pratili što sam ja radio protekle dvije godine, u pitanju je moj album Knjiga poezije, koji je snimljen bazno samo sa dvije gitare akustične, i onda smo imali u nekim pjesama goste onak na nekom instrumentu, da nisu samo dvije gitare. Tu je bio Branimir Mihaljević, Matija Dedić, naša magistrica harfe Doris Karamatić, onda flautistica jedna Makedonka, saksofonista Ivica Premalić koji je u Prljavom kazalištu također. Tako da smo skupili onak jedan intiman, skupili smo divne glazbenike za jedan intiman album na kome, kad se maknu svi oni aranžmani, bas, bubanj, on ostaje samo moj glas i moji stihovi. Ona to jako upada, onda on kaže, gle, pa on piše dobro. Ali ja sam, u stvari, imao sam iste stihove sve i prije, ali sam imao poprilično bogate aranžmane, ja sam to jako volio, i sad kad je neka pjesma jako ona bubana, svira, bas, bubanj, sve živo, ti ne obraćaš pažnju toliko na stihove. Točno. I recimo, ima jedna pjesma prije ovog albuma, zvala se Sve ili ništa. Ona stihovi idu, gdje god da kreneš, rasuću latice ruža tragom tvojih koraka i bit ću voda jutrom kada se budiš da te lice umivam. Znači, tekst je totalna poezija. Evo, ti se sad čudiš, a znaš pjesmu, zato što jednostavno muzika je toliko odnijela primat nad ostalim. I onda sam, kako je došla pandemija, odlučio sam napraviti jedan akustični album, zato što su mi stihovi pjesama već izlazili često u zbirkama. Rekao, idem napraviti neku svoju zbirku, i onda je od toga nastao album. Evo, razvukao sam priču, ali sve sam objasnio. Apsolutno. Mislim, dobro, ti kao ti si poznat da pišeš i za druge glazbenike. Mislim, nije to sad, sudjeluješ, znaš cijelu našu glazbenu scenu. Svi su u neku ruku različiti, ali ti se stvarno posebno ističeš sa, pa rekla bi, svojim vizualom, načinom nastupanja. Iza tebe su mnogi festivali, evo, jedan od kojih se sjećam od zadnjih je bio Zagrebački festival, ako se ne varam. Ove godine, da. Da, tako je. Da, početkom je ove godine, pa je to... Ali nije, ovo što kažeš, kao ističem se, uvijek je postoji jedan paradoks na sceni, mi stalno imamo neke nove pjevače. Mislim, u Hrvatskoj svi vole pjevati, uvijek ima jako puno novih koji dolaze pjevaju, ali poanta tome da se svi žele istaknuti, a svi rade ono što rade i oni drugi. Znači, onako smiješno, onako hoćeš istaknuti, a stalno kopiraš nekoga drugoga. Onako, točno. Svi pjevaju na isti način, svi imaju iste aranžmane, svi imaju isti neki zvuk, pjevaju čak u istim lagama gore. Svi se vrte, ne znam, ovi koji su glazbenici znaju o čemu pričam, svi se vrte gore iznad G, A i H tona da dokažu kako visoko mogu pjevati. A zaboravlja se ona glavna srž pjesme i ono da umjetnik koji recitira ili pjeva svoje stihove, on mora biti sa srcem unutra, on se ne mora dokazivati kako može visoko pjevati. Ne znam, ja mogu poprilično visoko pjevati, uopće to ne stavljam u pjesmu, jer mi je nepotrebno, nisam takav tip pjevača da dugo držim glas, i sad do sutra to, i onda publika, wow, kako je dobar. Dobar si te sekunde kad te gledaju, ali mi je srce prazno ako nisi rekao
ko u onoj pjesmi, jer ti ljubiš druga. Znači, mora biti tako nešto. Ja jako volim glazbu i nastojim se ne ponavljati na onome što sam već prije radio. Zato ja tebi izgledam kao neki poseban, ali ne vjerujem da sam sad nešto poseban i moj vizual neki, ne znam, imam veliki nos, velika usta. To je isto nešto što je drugačije. Dugu kosu. A da, mislim, zato što oni uporno, kažem, ovi drugi su svi jednaki, zato se ja ističem, ali nisam ja ništa specijalno, nego drugi trebaju više težiti originalnosti i pronaći sebe u toj glazbi. U svijetu umjetnika zapravo su različitosti i nešto s čime se ističeš jako važni. Evo, Akademija dramskih umjetnosti u Zagrebu, odsjeka glume koji prima 8-9 ljudi godišnje, uvijek prolaze i glumci i glumice, oni koji su vizualno možda malo drugačiji, jer je to nešto što publika pamti i na kraju krajeva mogu možda na jedan drugačiji način iznijeti neku poznatu ulogu. Dobro, za kraj ovog prvog dijela, zašto se album zove Knjiga poezije? To sam ti spomenuo. Samo da još nešto dodam na ovo što si rekla, malo si me ovo što smo rekli, kako zapaziš umjetnike koji su posebni po nečemu. To isto kao u oblačenju i u modi. Moda služi, treba ljudima koji nemaju svoj vlastiti stil i onda gledaš šta se nosi pa i ti to nosiš. Ali ako imaš svoj stil, nešto, svoj način, onda si poseban, ali to je to. Tako je u glazbi, treba biti poseban. Album se zove Knjiga poezije, jer sam, kao što sam ti spomenuo, pjesme su izlazile u zbirkama poezije. Stalno neko tko radi zbirku me zove da im dam neki tekst. I na kraju, ja sam to uvijek onako dao, nema, stihovi su mi zaista preko 20 neki zbirke izlazili. I u jednom trenutku prije par godina, to su i 24 sata baš napravili prilog o tome, stihovi od moje pjesme Jer ti ljubiš druga, koji sam imao, znači, u duetu s Arsenom Dedićem, i još jedna pjesma Vrijeme za promjene su izišli u jednoj međunarodnoj zbirci poezije. Ja sam bio jedini iz Hrvatske čiji su stihove uzeli za takvu jednu međunarodnu zbirku. Ja rekao, ajde mladene, vrijeme je za napisati svoju zbirku. I onda sam počeo raditi pjesme za zbirku, ali kažem, nakon jedno pete ili šeste mi je palo na pamet, joj, tko to više čita, ajde, joj, to je dosadno. Ko ide na to? I onda sam rekao, ajde, ipak ću ja do ovih pjesama, uzeo sam gitaru, pa sam od tih pjesama počeo ipak raditi neke pjesme, ali, znači, tako intimne, samo uz gitaru, flautu, klavir. I onda, da se album ne zove Zbirka poezije, nazvao sam ga Knjiga poezije. Tako da je, tako, i čak o tome je snimljeni film, eto, film koji je emitirao HTV. Toliko je to ispalo zanimljivo radi toliko umjetnika koji su to radili. Film traje 45 minuta, preveden je na engleski, prikazan je na preko 50 televizija na području bivše Juge, i može se odnedavno vidjeti i na YouTube je dignut. Ja. Eto, lijepo, za one koji žele mogu skočiti u ovoj pauzi i pogledati barem neke dijelove. Idemo se kratko odmoriti i onda se vraćamo natrag. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Mladen Burnač je sa mnom preko puta mene. Nadam se da se ne ljuti što smo na ti. Ma ne. Da ne pokazujem poštovanje. Ma ne, već sam bio gost kod tebe. Tu je ovdje uvijek i dobro, ovdje kod vas. Inače imam puno i prijatelja tu u Karlovcu, tako da veoma rado dođem i svi smo na ti. Okay. Hvala ti puno na tome i na ukazanom povjerenju. Što se tiče glazbe, što bi rekao, je li tebi važnije kakav je tekst ili kakva je glazba neke pjesme? Zavisi da li je vikend i tulumariš na nekom stolu ili slušaš auto onako u autu negdje ili kod kuće, onako na miru neke pjesme. Kada si na miru, onda uvijek obraćaš daleko veću pažnju na stihove i na glazbu. Kad je fešta, koga briga, ljudi pamte samo refrene. Meni osobno je tekst jako važan. Ne mora on niti biti da je nekako pametovanje, da iznosim neku, ne znam, neke mudrosti, ali mora imati neku glavu i rep. Ono,
kako se već kaže, mislim da mi tekst najvažniji. Kao god da napraviš muziku, ako je tekst neki blesav, sve pada u vodu. Tekst nekako presudi što će biti od te pjesme, jer ljudi preko tekstova zavole pjesmu ili ne. Nije u pitanju melodija. Mm-hmm. Mislim, sve je bitno, ali tekst je presudan na kraju. Ali što je isto apsurdno, jer za glazbu treba daleko više truda i posla. Trebaš bubnjara, basistu, trebaš im raspisati ko će šta pisati. Kad radiš pjesmu, imaš 10 muzičara možda nekakvih, a za tekst, ali dobro, tekst moraš ući u neki svoj svijet pa ga stvarati, ali mm-hmm. fizički ima više posla oko glazbe. Snimanje glazbe. Da. Melodije, da. Sad smo u ovom nekakvom pravom božićnom raspoloženju, lampice svuda oko nas, adventi već u većini gradova u Hrvatskoj započeli. Ti si se u nekoliko navrata odvažio na ove božićne pjesme, ne samo sa onim najmlađima, i tu suradnju si imao, nego čini mi se da je bila i suradnja sa našim Amirom Kazićem Leom. Evo, možeš li prokomentirati te božićne singlove od prvog koji je nastao pa sve do danas? Misliš moje, ali ja imam dva samo, nemam puno. A ta pjesma koju sam imao sa Leom, to je bilo na početcima naše karijere. Mi smo se tada intenzivno i družili i onda nastala ta pjesma Božićna na vrata kuca. Ona u stvari nije baš božićna, ona govori o nekakvoj tugi koja ljude obuzima za Božić, pa je Božić spomenut samo jedanput, ali ipak prva riječ je u pjesmi Božić. I pjesma, tekst za tu pjesmu nisam ja napisao, ja sam radio glazbu, napisao ga je Fajo. A dogodila se, znači, Božićna vrata kuca, a ja nemam kom, daleko od tvoga srca, tu mi nije dom. Ali to je po jednoj stvarnoj situaciji bilo. Ja i Leo smo imali gažu u Njemačkoj negdje krajem 90-ih nešto, i onda kako onda mobiteli su bili samo one velike cigle koje tu i tamo netko imao, onda smo, ja mislim da smo bili zajedno, ali ajde sad možda i nismo bili zajedno, možda sam bio sam, ne mogu se sjetiti, tada se puno nastupalo po Njemačkoj i došao sam svirati u klub Tonight u Minhen. Aha. Ali u međuvremenu je bila neka frka tamo, nešto odgodilo, zatvorili su klub, otkazan je nastup, ali ja to normalno nisam znao, nije imao ko javiti kad sam bio na putu, tako da sam ja došao na Božić skroz do mih i naša zatvorna vrata, policija, neka traka, ko zna što je bilo. I onda je bilo jednostavno ta neka situacija tužna, onak ti si negdje za Božić, negdje dani, nemaš pojma gdje si sam, i onda je nekako nastala ta pjesma. I ta pjesma valjda ima tu neku ljepotu, tu neku svjetu, osjeti se njoj, u njoj taj nekakav ugođaj. Mm-hmm. A druga je bila, znači, prošle godine moja suradnja sa zagrebačkim mališanima. Uh-huh. Zove se Zagrebačke cure i dečki, jel tako? Da. Uh-huh. Zagrebačke djevojke i dečki. Jedan simpatični dječji zbor. Kako sam ja prošle godine za neke dječje albume i pisao pjesme, tako mi je palo na pamet, idem napraviti jednu božićnu pjesmu, ali da je vesela, da nije tužna kao ta prije. I ta pjesma jednostavno ide, ljubav je u nama, sretan Božić je nova godina. Ja u njoj ništa ne objašnjavam, gdje si ti, gdje je on, nešto, nema nikakve tuge. Jednostavno, sretan Božić je nova godina i gotovo. I vrlo je pozitivna, durska je. Obično su molske pjesme, uvijek malo imaju neku tugu, tako da su čak mediji proglasili tu pjesmu, kad god su nešto pisali o toj pjesmi, uvijek su pisali najsimpatičnija božićna pjesma do sada, da ima tu neku vedrinu, ali naravno tome su djeca jako pridonjela. Jesu, apsolutno. Kako to da je skoro 20 godina prošlo od prve i druge pjesme? Molim? Kako to da je skoro 20 godina? Dobro, manje, ali... Aha, pa zato što ja nisam nikada niti radio namjenske pjesme. Onak, dolazi Božić, pa sad božićna pjesma. Naši uh-huh. igraju nogomet, ajmo navijačka pjesma. Jednostavno nisam takav autor. Uopće me... ne daje mi inspiraciju sad neki događaj da bi po tome napravio pjesmu. Uh-huh. Ali kažem, prošle godine kad je bila ta, u stvari ta sretan Božićna nova godina je trebala biti sretan ti rođendan. Ja sam htio napraviti rođendansku pjesmu za jednu prijateljicu, onda to nekako rođendan proletio, a nisam napravio, upravo je dolazio Božićna nova godina, rekao, a, bit će dobro ovo. Neka bude veselo, kad je već bila u pitanju vesela pjesma. Uh-huh. Tako da je prošlo 20 godina. Mislim, vjerojatno si primijetila kako mnogi glazbenici, kad god se nešto događa, evo ga,
milijardu pjesama, pogotovo kad su nogometne i tako, ali... Bome, bilo je i u koroni, bilo je jako puno ove pjesme. Ali kažem, jednostavno mene inspirira nešto drugo, nekako drugačije stvaram. Uh-huh. Sad sam napisao jednu pjesmu koja ima francuski refren, onako, zato što mi taj francuski uvijek nekako jezik ljubavi, ono što se kaže, kak stalno pišemo o ljubavi, neiscrpna tema je ljubav. Ljubav je uvijek glavni svjetski događaj. Kad god se nekome javi, opet iznova se piše o tome i tako. I onda negdje jedan put gledao sam neki film, francuski je bio, i onda ono, je t'aime, nešto, onak, to tako dobro zvučalo. pa mi je palo na pamet, joj, idem praviti refren u kome će biti tako nešto. Onda sam cijelu pjesmu razvukao od te ideje, nekako sam napravio sve ostalo, nekakve takve sitnice me inspiriraju za pjesmu. Sjajno. Čujem da si tražen, pa se idemo kratko odmoriti i vraćamo se natrag. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Mladen tu nigdje nije pobjegao, ali odradit ćemo još ovaj zadnji dio emisije. Zašto si odlučio pisati o ljubavi? Zanimljivo. Kad sam imao band, imao sam u srednjoj školi punk rock band i prezirali smo sve što se tiče ljubavi da bi pisali takve pjesme. Normalno kad si klinac, imali smo pjesme o semaforima, o vlakovima, ne znam čemu, ali kad si klinac onda uvijek misliš da si najpametniji, da ćeš ti promijeniti sve, da je sve drugo bez veze, ali kako sazrijevaš tako tokom vremena, jednostavno umjetnost, bilo kakvo stvaranje umjetnosti, slikarstvo, film, ne znam, šta uvijek mora ući u srce. Jednostavno, mi svi volimo pjevače koji su nam obilježili nekakve trenutke u životu. Kad sjetiš neke stare pjesme, ona te otfura na nešto što si tada upravo radila i tako. Znači, mora biti nešto za dušu, a šta će biti za dušu ako nije osjećaj? A najveći osjećaj uvijek ljubav. I sve što se vrti oko ljubavi sad, naravno i prijateljstvo i sve, ali to je uvijek ono, čak imam jednu pjesmu koja zove Što je ljubav. Jesi objasnio što je ljubav? U toj pjesmi jesam, ali ovako sam ne znam, normalno. To je, da, objasnio sam da je to neobjašnjiva misterija. Tako znači sam, nisi objasnio. Ne znam, evo, svatko od nas može biti, kad niko nikoga nema, ne znam šta vam te nije briga, ali čim se dogodi nekakav emotivni naboj, odmah je to najvažnije. Da. Mm-hmm. Tako da je, i kad si sretan, veseo ili tako dalje, pa neš pisat pjesme, to je uvijek ono, vani tmurno vrijeme, nešto, a onda već uzmeš gitaricu, nekako počneš nešto raditi. To je stvari neobjašnjivo, ali gotovo svi skladatelji, gotovo svi koji god nešto rade, uvijek rade kad nisu u nekom fešta raspoloženju, nego kad su ipak malo sjetniji, onda ti valjda kako se kaže, tuga treba svoga pjesnika. To isto iz jedne moje pjesme, ali to je jednostavno tako, eto da. Neke stvari su takve kakve jesu, pa ih ne možemo niti objasniti. Što bi rekao, koliko si sazrio kao autor ili kao izvođač, kao pjevač? Pa ja sam se trudio uvijek napredovati u karijeri, ne s nekim ciljem, onak, ali to jednostavno ti iskustvo donosi, kao na gitari, počneš svirati neki solo, pa ti ne ide, onda ga stalno ponavljaš, onda ga na kraju sviraš na pamet, fenomenalno. Mm-hmm. Tako jednostavno godine učine svoje, sazriješ kao čovjek, što si stariji prestaneš se uzbuđivati oko stvari na koje ne možeš utjecati. Mm-hmm. Ne znam, prije onak razbiješ auto, sam sebi razbiješ auto, onak, ja imam neko drvo pored ograde kod kuće, onda se vraćam od nekuda onak i gledam da bi došao što bliže, onda zapnem u to drvo i onda se normalno sam ljuta. Ali recimo, kad si mlad, onda ono, iziđeš van i psuješ na sebe, na auto i tak dalje, ali kad si stariji, mislim, šta ćeš te nervirati? To se dogodilo, nećeš ništa promijeniti sa nerviranjem. Aha. Znači, govorim općenito, znači, kroz život, kako sazriješ, tako drugačije pristupaš pjesmama koje radiš. I mislim, ja uopće ne slijedim nikakve trendove, uopće. To sam primijetio već davno prije, kada sam imao taj duet sa Arsenom Dedićem, to je bilo još 2005.
primijetio sam da kad god ne pratim uopće što se zbiva, niti tko je, kakav uvod u pjesme sad rade, kakav ritam koriste, kad primijetio sam što manje slušam što se događa, da sam kreativniji i da bolje pjesme radim. Uh-huh. To ne znači da su komercijalnije. Ja nisam nikada ni bio nešto pretjerano komercijalan pjevač, da me zovu na neke fešte i tako dalje. Neki koji vole onak taj stil koji ja radim, njima sam najbolji, neki drugima sam bez veze, nije važno, ali iz tog jednog stava što više sazrijevaš sam sa sobom, nastavim što je moguće biti iskreniji prema tome što ja stvaram i radim. Mm. Ja kad radim pjesmu, meni je svejedno kako će zvučati bubanj kasnije, zvuk, tomova, gitara, to mi nebitno. Bitno mi je da ono srce pjesme bude kako treba. I tek onda malo nadogradim sa instrumentima. I to mi omogućava da ti kažeš da sam poseban, da ne ličim na druge, jer niko drugi ne radi tako. Mislim, ima ih valjda, ali danas je vremena takva da se teško neko može istaknuti. Danas ja i ti sad možemo nešto zapjevati i staviti na YouTube. Danas je daleko lakše nego nekada objaviti neku pjesmu, ali se daleko teže istaknuti, zato što je to upravo u ovom trenu napravilo milion ljudi, valjda, i stavilo svoju pjesmu na YouTube. Da, tako točno. Da je teško, ima sigurno kreativnih ljudi, ali kao za svaki uspjeh u životu se treba truditi, raditi. I sastavni dio toga, evo, što meni nije bilo teško iz Zagreba doći tu kod tebe i da mi sad pričamo. Zvuči kao da smo, ne znam, Karlovac je kao kvart jedan u onom. A ne, ali kažem, hoću reći kao to mali savjet kao i nekim kolegama koji rade, na primjer, neko možda nije ni čuo za mene, bez obzira što ja imam 10 albuma već, ali tako, ali neko koji upravo sad naišao na ovaj naš razgovor, može ga zainteresirati da ide poslušati što ja to radim i može, to je točno, to. Točno. Evo za kraj, drago mi je što se spomenuo ovih 10 albuma, bit će ih još, ja uopće u to ne sumnjam. Što bi rekao, koja pjesma i duet, nevažno, ti je obilježio karijeru? I je li to pjesma za koju si ti mislio / želio da to bude, ili je to neka druga pjesma za koju bi ti potpisao odmah da ti obilježi karijeru od onoga što si do sada stvorio? To su bile dvije pjesme. Prva se je dogodila 98. godine, pjesma Ne zove mala policajce. Uh-huh. Po kojoj sam postao komercijalno poznati pjevač i nastupao, ali što je apsurd, ta pjesma uopće nema veze sa mnom i sa mojim stvaralaštom, kako ja radim. Nego jednostavno, to je bila pjesma koju sam pjevao za neki nastup na HRT-u, pa su mi ponudili da pjevam, bio neki nastup za djecu policije. Ja sam bio nepoznati pjevač, bilo mi je, on jedva sam čekao biti negdje na televiziji, pogotovo tada, ali postojao samo HRT. I, i ta pjesma je postala toliki hit da su me svi znali po toj pjesmi, konačno sam postao poznat i onda mi je nakon godinu dana toliko išlo na živce jer niko nije slušao uopće ovo što ja radim. A ona je bila tako hit da je to bilo ko neka osobna karta. Ali ajde dobro, mislim, tako se je dogodilo. I onda nakon 7 godina, ja je nisam niti izvodio, išlo mi čak na živce neko vrijeme, što je sad nepušteno za reć, ali po njoj sam postao stvarno u tom periodu i zvijezda nekakva, zvali su me, nema gdje me nisu zvali za nastupe. I bio sam uporan u stvaranju ovoga što ja radim, svog autorstva, i tako da je došlo do dueta sa Arsenom Dedićem 2005. i ta pjesma je sigurno bila moj nekakav novi početak za ljude koji nisu pratili moj rad, i ona je jako, jako obilježila moj pristup i nastavak rada i uopće to upoznavanje sa Arsenom, koji je bio beskompromisni umjetnik da jednostavno nema, on radi po svome i kovašljivi sve, tako dalje. I ta pjesma, Jer ti ljubiš druga, ona je tako je nastala, ona je trajala 6 minuta, ja sam je napravio, ona je bila gotova u stvari, to nije bio planirani duet sa Arsenom, on je samo došao u studio kad sam ja radio tu pjesmu, pa ju je slučajno čuo i onda sam ga pitao što vi to pijate sa mnom, onak, jer je pohvalio pjesmu, tako je, pjesma je već bila takva napravljena, i ona je, znači, ta koja je
sa Arsenom bila jako slušana, dobila je nagradu na ovom urednika na radijskom festivalu, mislim drugi smo bili. A nakon te pjesme, postoji pjesma koja se zove Vrijeme za promjene, mislim da mi je to najbolja pjesma ikada. Nju niko nikada nije slušao, nikomu nije bila zanimljiva. Kad sam je negdje pjevao na koncertima, ljudi mi gledaju šta ovaj tu govori. Recimo, tu mi je tekst najbolji, jedan vrlo zanimljiv. I na novom albumu ima jedna pjesma na kojoj Branimir Mihaljević svira klavir i njegov sin Matej svira violinu. I zove se Nije to dušo bila jesen. Ali ona nije više kao pjesma, ona je kao recitacija nekakva. Ali mislim da je to ono top ovaj, po pitanju mojih stihova, melodija, mislim da ona ono apsolutni vrhunac svega. Znači, tri pjesme, zeznio sam se malo. Aha. Dobro, jedna nije bila moja, pa znači dvije moje su ove. Tako, ali nekada kad prođe vrijeme, kad se napravi neki odmak, na primjer kad čujem tu pjesmu Nije to dušo bila jesen, ona ima jako dugačke stihove, ja mislim onak, pa što sam zaista ja to napisao, uopće mi nije bilo jasno u kojoj sam raspoloženju bio da je to uopće tako izišlo iz mene, da sam to tako stvorio. Ta violina, mislim, meni je predivno. Ja kad je čujem negdje onak, čudim se ko da nije moja pjesma. Ali to je moje osobno mišljenje, to ne znači da se drugima tako dopada, ali ona čak od ovih pjesama s novog albuma ima i mislim i najveći broj pregleda na YouTube. Eto, lijepo. Ipak do nekih je doprijelo, a možda nakon ovog intervjua bude doprijelo do još nekih. Hvala ti puno što si bio danas moj gost. Želim ti sretan Božić, sretnu novu godinu. Lijepo se provede za blagdane, uživa u tom mirisu, mirisu ljubavi. Odojka. Mirisu odojka. Ne, odojak je tradicionalno sende za novu godinu, za Božić nešto što s krilima, mora biti ili pura ili piletina. Ma dobro, da, šalim se, kad sam dolazio k tebi danas, mislim, kao prvo hvala i tebi, evo ga, na pozivu, bilo mi baš drago s tobom, uvijek razgovarati, uvijek sve živo znaš, baš je onda zanimljiv razgovor. Dobio sam ono neku foru na WhatsApp od nekog prijatelja, dva odojka, odojčića, onak iznad njih piše kao iduća 4 tjedna su ključna, onak, da prežive tak nešto, pa mi je to palo na pamet, bilo mi ovaj, simpatično. Evo, da. Evo, hvala ti puno i lijepo se provedi za blagdane, veselim se vidjeti što ti donosi nova 2023. Tako ja tebi želim i evo, tvojim slušateljima i vašim gledateljima. Evo ga, lijepi pozdrav svima.